Pozdrav ekipa i dobrodošli u prvu ovo sezonsku sportažu televizije Student. U današnjoj emisiji donosimo zanimljive sportske događaje u kojima su protagonisti upravo studenti. Tko se okrunio naslovom prvaka Unisport ZG košarkaške lige? Započela vaterpolo liga Zagrebačkog sveučilišta. Profesionalni košarkaš ili buduća TV zvijezda? Za Matiju Pavlica može oboje. Saznajmo sve o popularnom sportu koji je ime dobio po veslu, a nije veslanje. A sve to saznat ćete uskoro. Jedan je fakultet posljednjih nekoliko godina, Alfa i Omega sveučilišne košarke. I ne, nije riječ o ekipi Kineziološkog fakulteta kako bi većina vas pomislila. Riječ je o dečkima Sfera koji su u posljednjih 9 godina osvojili čak 7 medalja, od kojih su 3 zlatnog sjaja. A baš u posljednja 3 finala mušterija im je bila ekipa ekonomije. Za vas smo provjerili kako je bilo na ovoj napetoj utakmici. Misliš jednosmjernoj ulici? Evo nas u dvorani Ekonomskog fakulteta. Igra se finale košarkaške lige. Igraju ekonomija i Fer. Zanimljiva je činjenica da Fer već 2 godine zaredom osvaja naslov prvaka i to baš protiv ekonomije. Iako je u početku utakmica bila izjednačena, u drugom je poluvremenu za ekonomiju sve krenulo nizbrdo. Ja sam trenutno među navijačima ekonomije. Pa reci mi, kakva je atmosfera na utakmici? Atmosfera je izvrsna, evo popunili smo cijelu tribinu. Podrška za Fer je malo jača, što je možda, kao što čujete, i presudno. Kako bi komentirao činjenicu da već 2 godine za redom gubite baš od Fera? Da, eto, tako se kockice poslože. Dominantno dobijemo sve ostale ekipe u dosadašnjoj fazi i Fer nam uvijek nekako pravi probleme kao i do sada i nadam se da će to u jednom trenutku stati. Ipak, Ferova dominacija nije stala i dok su jedni utučeno gledali u prazno, drugi su slavili zasluženu pobjedu. Finale sveučilišne košarkaške lige službeno je gotovo, a Fer je ponovno došao do naslova prvaka. Ekonomija je zauzela drugo mjesto, a treće mjesto pripalo je Medicinskom fakultetu koji je u tjesnoj utakmici pobijedio TVZ. Biranim riječima o svojoj ekipi govorio je najkorisniji igrač lige i same završnice. Pa, meni je ovo samo dokaz, eto, da je ova ekipa stvara na okupu. Već tu 3 godine slavimo, već 5 godina smo u finalu i evo, meni je stvarna čast uopće igrati za ovu ekipu i biti općenito tu kao vođa neki novi mladi. Eto. Hvalospjevima se pridružio i njihov profesor tjelesnog. Čovjek mora biti ponosan kad vidi kakva je to borbenost, a istovremeno se potpuno opušteno igra, a ginu. I tako je prošla još jedna sezona Unisport Zagrebačke košarkaške lige, u kojoj su Ferovci 3. put zaredom svim ostalim fakultetima održali lekciju. Televizija Student prati UniZG natjecanja, a fakulteti imaju priliku natjecati se u čak 18 sportova. Iako su neki već u završnoj fazi, Liga vaterpola tek je počela. Na bazenima Utrine smo gdje se odvijaju prve utakmice lige, a ukupno se natječe 10 fakulteta. Podijeljeni u 2 skupine, fakulteti će snage odmeriti svakog utorka i četvrtka. Najveći je pritisak na prošlogodišnjim prvacima, dečkima Građevinskog fakulteta. Ne znamo je li to znoj ili samo voda iz bazena, ali dečki FSB-a i Ekonomskog fakulteta pokazali su da obrana naslova neće biti laka. Ipak, FSB je izašao kao pobjednik i rezultatom 9-5 zauzeo drugo mjesto u skupini odmah iza Fera. Pa, s obzirom na prošlu godinu, ja bih rekao da je ekipa nažalost slabija s odlaskom nekih koji su završili i tako. A utakmica sama po sebi je bila, ja bih rekao, naša za pobjediti, ali sveukupno timski, ja bih rekao, jako loš performans i dogodi se. Trening, faks, pa opet trening. Svakodnevica je to našeg sljedećeg glavnog lika.
A zanimljivo je to što studira baš novinarstvo. Kad završi košarkašku karijeru, može odmah u televizijski studio. Kad je stres u pitanju, neke prevelike razlike, pa i nema. Igranje pod ugovorom, kolokvi, pisanje seminarskih radova na desecima stranica. Sigurno uživa u životu. Ma daj, prekini. Sve se to kad tad vrati. Vidim, tebi se još nije vratilo. Da zakružimo tu priču, ali isto tako mora biti efektan. Matija Pavlic, 20-godišnji student novinarstva na Fakultetu političkih znanosti u Zagrebu i profesionalni košarkaš zagrebačkog KK Dinama koji igra u najelitnijem rangu hrvatske košarke. A fakultetske obaveze i dva treninga na dan često je teško uskladiti. Dok ti znaš, dok sjediš, slušaš predavanje, dok znaš da moraš ići raditi neku fizičku aktivnost 3 sata, onda se recimo opet vratim, to onda bude malo napornije. A da može biti naporno, uvjerili smo se i sami. 7 je sati ujutro i dok neki još nisu ni popili svoju jutarnju kavu, Matija stiže u dvoranu kako bi odradio svoj prvi trening u danu. Prešutiram, odradim neke situacije iz igre, čisto da se prokrvim i da budem odmorni, jer neke treningu spava mene razbudi, recimo. Motiva, ističe, nikada nije nedostajalo. Ja vjerujem da svakim danom u dvoranu, ako dođeš, ako radiš ispravne stvari, ako ne radiš bez veze, ako si skoncentriran, motiviran, napreduješ, ne vidi se to odmah, ne vidi se ponekad niti u par mjeseci, dugoročno, ja vjerujem da je neki napredak koji ti u konačnici donosi i bolju poziciju, bolje, da odeš u bolje ekipe i onda da igraš, što je san, ja mislim svih, da igraš pred punim tribinama i to, pa onda dok se tu sliku staviš u glavi, onda nije problem. Kada su u pitanju fakultetske obaveze, njegov trener izlazi mu u susret. Pokušaj je u biti sve naše sportaše tjerati na neki način da odrade, da upisuju faksi, da žele obavljaju te svoje obveze. Klub izlazi u susret na način da kroz kakvu god potvrdu možemo izdati ili u dogovoru sa faksom omogućimo im olakšavanje tih fakultetskih obveza. A ako se uz treninge faks dodaju utakmice, to sve skupa zna biti previše. Često mi se znam dogoditi ovoga, da jednostavno pregorim, da sam gotovo od svega, ali opet to je sastavni dio toga. Svjesno, znao sam od početka kako će prilike izgledat, ima dana kad je super, ali ima dana kad je jednostavno previše. Riječ je tu o golemoj volji, predanosti i disciplini. Kroz godine sam se dosta toga morao odreći, pogotovo kraj srednje, tako ajmo reći drugi, treći srednje, kad sam shvatio da bi mogao odreći neku ozbiljniju. I dok za većinu studenata vikend znači odmor, za Matiju je to vrhunac tjedna i prilika da sav uložen trud na treninzima pokaže i na parketu. Jasno je da u tako gustom rasporedu jedna stvar mora ispaštati. Najčešće je to slobodno vrijeme i studentski život. Pa slobodno vrijeme nije toliko često, ali opet ima ga, nađe se, neki dana više, neki dana manje. Ja osobno najviše preferiram onda to iskoristiti, pogotovo sad dok dođe lijepo vrijeme, otići na kavu malo za razbij brigu. Talent, disciplina i volja za uspjehom su tu, a na Matiji je da nastavi naporno raditi kako bi mu se svi snovi ostvarili. Što? Adel, ne. Dal, ne znam kaj. Ne. Ne. Uj, čuo sam i vidio sam nešto na televiziji, ali trenutno ne znam o čem se radi. Ne. Ne znam. A nešto vezano... A sad, mislim, nogač nije... Ne. Nemam asocijaciju, ulovili ste me. Nešto pada. Palicama nešto je tako.
zvuči mi kao neka paleta za slikanje. Pa ne mogu uopće pojmiti šta bi to moglo biti. Daj mi pomozi malo. Potječe iz Meksika, pa i samo ime dolazi od riječi padel, što na španjolskom znači veslu. A zadnjih godina mnogi ga i u Hrvatskoj izabiru, kao sport za rekreaciju i opuštanje. Posljedica toga su sve ispunjeniji padel centri. Pa evo, prije svega jednostavnost igranja. Ta socijalna stavka koja je fora svima jer igra se 2-2, tako da je ostalo i na rekreativnoj razini uvriježeno da se najčešće igra 2-2. Tako da eto, ljudi se spoje nekakvu rekreaciju i aktivnost, trčanje sa druženjem i nakon meča. Dakle, ne završava se najčešće, pogotovo kod nas u klubu, utakmica na terenu, nego se to druženje nastavlja i izvan, pa eto, to daje još nekakvu dodatnu draž. Padel se danas igra i natjecateljski. Iako još nije olimpijski sport, u tri hrvatska grada igra se padel liga. Danas padel natjecateljski igraju ljudi koji dolaze iz različitih sportova. Najbolji igrač Hrvatske svoju pozadinu ima u tenisu, a ne srami se priznati kako mu je neko vrijeme ipak trebalo za padel. Bio sam u tenisu cijeli život i nekako kad sam završavao s tenisom sam probao padel prvi put. Shvatio sam da je jako zabavno, puno dinamičnije i puno kompetitivnije u nekom na razini različitih levela. I eto, zavolio sam ga od prvog dana i evo, 5 godina kasnije još uvijek sam tu. Treniramo i pokušavamo se početi svi. Za prilagodbu mu je trebalo oko godinu dana, ali uz pomoć trenera usvojuje nove vještine. Pravila i tehnika padela ipak su nešto različitije od tenisa. Inače, kad neko pita što je padel, uvijek ljudi nekako najlakše vole reći kombinacija tenisa i skvoša. Pa ajmo reći da usporedimo sa ta dva sporta. Razlika je, ajmo prvo sa tenisom, razlika je u terenu broj 1. Teren je puno je manji, kraći je, uži je. Podloga je drugačija, znači umjetna trava je sa komadima kvarcnog pijeska. Omeđen je sa zidovima, znači čelična konstrukcija i pleksiglas. Loptica kad padne u tlo može se odbiti od bilo kojih od tih zidova i igra se nastavlja, što daje dinamiku igri. Servis, nije kao u tenisu smash servis, nego je takozvani underhand servis. Morate lopticu baciti na pod i onda odozdola udarate lopticu, prebacujete u polje dijagonalno, jel? Reketi su drugačiji, loptica također vizualno identična kao ova u tenisu, ali je malo je manji pritisak te loptice, tako da je tu drugačija. Bodovanje je kao u tenisu trenutno. Padel je sport za sve. Nije bitna dob, nije bitan spor. I baš zato ga svi mogu igrati. Ne trebate imati ni svoju opremu, jer je u padel centrima uvijek ima. Jedini problem, ako se sjetite u zadnji čas rezervirati termin, nećete ga moći dobiti. Eto nas na kraju današnje sportaže. Do sljedećeg puta kada vas ponovno vodimo u svijet sporta. Bok! Bok.